Poštovani gledatelji, lijep vam pozdrav. Pratite emisiju Ključ zdravlja kojom naglašavamo važnost prevencije i očuvanja zdravlja. U nastavku emisije pogledajte. Liječnici se protive novom zakonu o zdravstvenoj zaštiti. Kako prevenirati ovisnost kod mladih? Kako i na koji način liječiti kroničnu bolest, alkoholizam? U primarnoj zdravstvenoj zaštiti 25% liječnika mora ostati pod domovima zdravlja, a o nositelju njihove ordinacije s odlaskom u mirovinu odlučivat će Županijska skupština. Dvije su to glavne promjene uvrštene u finalni prijedlog zakona o zdravstvenoj zaštiti. Obiteljski liječnici nezadovoljni su najnovijim izmjenama nacrta zakona, te mu se oštro i protive. U povodu najnovijih informacija o nacrtu prijedloga zakona o zdravstvenoj zaštiti koje je iznio ministar zdravstva Milan Kujundžić, Hrvatska liječnička komora održala je konferenciju za novinare na temu zašto je ministar Kujundžić odustao od nacrta prijedloga zakona o zdravstvenoj zaštiti koji je prošao javnu raspravu. Nezadovoljni najnovijim izmjenama smatraju da je prijedlog zakona nedorečen i neprimjeren, te da će se loše odraziti i na pacijente te na ukupni zdravstveni sustav. Ne znamo na koji način je došlo do izmjena u zakonu, nadamo se samo da su ljudi koji su to predložili shvatili koje su implikacije tog zakona. Ako se ovakav zakon donese, kakav je sad u zadnjih 20 dana promijenjen i ide u Sabor i na Vladu, da zapravo za 5 godina mi nećemo moći govoriti uopće o primarnoj zdravstvenoj zaštiti onakvu kakvu želimo u Hrvatskoj. Prema najnovijim izmjenama zakona, u primarnoj zdravstvenoj zaštiti 25% liječnika mora ostati pod domovima zdravlja, a o nositelju ordinacije po odlasku u mirovinu odlučivat će Županijska skupština. To vam znači sljedeće, da će županija, odnosno politika, određivati, s obzirom da su županije vlasnici domova zdravlja, koji liječnik smije, a koji ne smije ići u privatnu praksu, što smatramo da apsolutno za liječničku profesiju nije primjereno. A drugi problem je, o kojem se već govorilo, znači način organizacije rada, zadržavanja liječnika, to je da je novi prijedlog zakona, odnosno ta zadnja verzija, ukinula članke 63 i članke 64 u kojima se koji su se odnosili na prijenos prava na nositeljstvo ordinacije. Mi smo dobili obećanje, odnosno u radnoj skupini smo dobili zapravo da ćemo dati slobodu liječnicima da biraju izbor da li će biti zaposlenici doma zdravlja ili privatne ordinacije, i druga stvar da će se 70% sadašnjih privatnih ordinacija moći prenijeti mladome kolegi. Znači, zadnjih 20 dana mi smo zapravo jako šokirani jednom zaokretom koji je donio ministar. Liječnici upozoravaju kako će u budućnosti kronično nedostajati liječnika obiteljske medicine. Potaknuti parolama o amerikanizaciji i privatizaciji zdravstva, predstavnici koordinacije Hrvatske obiteljske medicine i Hrvatske liječničke komore kazali su kako su u posljednjih dva desetljeća više od 70% liječnika u primarnoj zdravstvenoj zaštiti koncesionari u privatnim ordinacijama i da će u narednih 5 do 10 godina 1000 takvih liječnika otići u mirovinu. Ako se ne omogući prijenos ordinacija, stvorit će se značajan deficit stručnjaka primarne zdravstvene zaštite. Već sada u zdravstvenom sustavu nedostaje više od 500-tinjak timova primarne zdravstvene zaštite. Činjenica jest da u zdravstvenom sustavu već sada nedostaje 41 pedijatar, 41 ginekolog. Već za 3 godine 490 liječnika obiteljske medicine otići će u mirovinu, od čega više od 84 primarnih pedijatara i 70 liječnika primarne ginekologije. Iznijela je konkretne brojke doktorica Mary Magnetner, te zaključila. Mi već sada u startu znamo da ćemo imati izrazito veliki deficit zdravstvenog osoblja i da ćemo imati smanjenu dostupnost primarne zdravstvene zaštite. Mi smo stoga ovdje da potaknemo politiku i zdravstvenu administraciju na akciju. Za koju godinu mi smo spremni za odlaskom u inozemstvo? O odlasku van Hrvatske ne razmišljaju samo liječnici, već i oni koji će to tek postati, poručila je doktorica Krolo. I studenti iz Splitskog i Riječkih medicinskih fakulteta, zapravo već 50% njih odlučilo otići u Irsku. Pa mi sad već imamo manjak liječnika.
A ako još pola tih koje smo mi školovali odu vani, onda stvarno nemamo o čemu zapravo više govoriti. Svoje nezadovoljstvo, razočarenje i ogorčenost nepoštivanjem obećanja koje im je dano, na konferenciji su istaknuli i brojni mladi specijalizanti, koji su na konferenciju za medije ponijeli i transparente. Moja kolegica u Slavoniji radi 4 ambulante u jednom danu. Kak to radi? 4 sata je u jednoj, to je 3,5, pa onda pol sata putuje u drugu, pa je tam 3,5 sata, pa onda opet pol sata putuje i tak pokriva 4 ambulante, koje dom zdravlja uredno prima novac kao da se radi puno vrijeme. Ona dobiva plaću za jednu ambulantu. Ako ima sreće, dobije preko vremena, ako nema, ne dobije. Ko normalan čovjek ne bi pogriješio nakon 2-3 dana takvog rada? Pogriješit će. Nema šanse da ne pogriješi. Dobije za to 6800 kuna, 7400 ako joj dom zdravlja isplati sve. Što točno nije štimalo kad smo mi htjeli poboljšati svojim pacijentima njihovu skrb. Ako Ministarstvo zdravstva ponovno ne ispoštuje svoje obećanje i ne promijeni nacrt prijedloga zakona o zdravstvenoj zaštiti, iz KOHOM-a su jasno i glasno istaknuli kako su spremni na konkretne i decidirane akcije, prvenstveno štrajk. Promicati razvoj društva u kojem osobe s intelektualnim teškoćama imaju jednake mogućnosti, gdje se njihov doprinos cijeni, a njihova ljudska prava poštuju, glavni je cilj Udruge za promicanje inkluzije. Udruga ove godine obilježava 21. godišnjicu rada, a na jednom od druženja, jer korisnici inkluzije često se druže, zatekli smo ih u Sisku. Sisak je ujedno i najmlađi grad među 9 gradova u Hrvatskoj u kojem je pokrenut program organiziranog stanovanja u okviru Udruge za promicanje inkluzije koje ove godine obilježava 21. godišnjicu rada. Naši rezultati u odnosu na deinstitucionalizaciju i na omogućavanje kvalitetnog života u zajednici osoba sa intelektualnim teškoćama su zapravo nemjerljivi jer oni danas predstavljaju gotovo preko 1/3 osoba s intelektualnim teškoćama, odnosno osoba s invaliditetom koje žive u zajednici. Što znači negdje oko 350 osoba u 9 gradova u preko 100 stambenih zajednica. Među njima je i Tomislav iz Hrvatske Kostajnice, koji je nakon boravka u instituciji postao najnoviji član stambene zajednice u Sisku. Učim se kao kuvati i tako. E, budemo duže se družimo po vani, malo šetnja i tako da bolje nego u Komarevu. Možda se život u stacionaru nekome čini kao život u hotelu, zato što dobivate na tacni doručak, ručak, večeru, zato što ne morate ničemu misliti. Ne? Međutim, istodobno taj život u hotelu zapravo podrazumijeva ponekad i kao da živite u zatvoru. Znači, bez svoje nekakve slobode, bez slobode izbora, da sami odlučite u koje vrijeme ćete jesti, da sami odlučite s kim ćete dijeliti sobu, da sami odlučite o svojim emotivnim i intimnim vezama, ako ćemo tako, jer ne smijemo zaboraviti da u programu Udruge za promicanje inkluzije je u ovih posljednjih 21 godinu je sklopljeno i 10 brakova. A radi se o osobama koje su najčešće potpunosti lišene poslovne sposobnosti, što možemo smatrati isto tako jednim od velikih pravnih pobjeda. Sisak, inače grad koji promiče i ranu inkluziju, posljednji je među hrvatskim gradovima koji je dobio stambene zajednice za osobe s intelektualnim teškoćama. Imamo 21 korisnika, imamo 6 stambenih zajednica u kojem su asistenti 24 sata, u nekim stanovima je 2 čovjeka, u nekim je 4, ovisi o njihovim potrebama, aktivnostima. Udruga za promicanje inkluzije je imala tu sreću da je osnovana iste godine kada je stupio na snagu i prvi moderni zakon o socijalnoj skrbi, koji je odmah prepoznao i te modele koje mogu razvijati udruge kao organizacije civilnog društva, posebice u odnosu na pružanje socijalnih usluga u zajednici. Tako da kad gledamo od 97. pa do danas, mislim da smo rasli zajedno kao što se razvijao i sam sustav socijalne skrbi, koji je danas usmjeren ne prema institucionalizaciji i prema stacionarnim domovima socijalne skrbi, nego upravo prema njihovoj transformaciji i
primjeni konvencije o pravima osoba s invaliditetom, posebice članka 19, prava na neovisno življenje i uključenost u zajednicu. Zaposlena u Ministarstvu za demografiju, obitelj, mlade i socijalnu politiku i samostalna u stanovanju, Mara je primjer ravnopravnog uključivanja u zajednicu osoba s intelektualnim teškoćama. Pa dijelim poštu, spise, papire, pisma i to. Dole, gore hodam. Koliko vam znači evo taj posao? Ma puno mi znači. Svi me vole, svi me pričao meni i tako, da sam najbolja i tako. Upravo prema filozofiji inkluzije osobe s intelektualnim teškoćama imaju pravo biti ravnopravni i aktivni članovi društva, te bez obzira na potrebu za podrškom imati jednake mogućnosti aktivnog sudjelovanja kao i pristup istim resursima koji su na raspolaganju svima koji žive u zajednici. Alkoholizam je kronična bolest koja se može i mora liječiti. Liječenje je sveobuhvatno, pa uz provođenje grupne individualne terapije te primjenu medikamenata obuhvaća i redovite odlaske u klubove liječenih alkoholičara. O toj ovisnosti, koja na razne načine utječe na zdravlje, a sve izraženija, razgovarali smo s predsjednikom kluba liječenih alkoholičara iz Kutine. Pa što se tiče prisutnosti problema alkoholizma, s obzirom na moje iskustvo i godine i spoznaje koje imam kroz svoj život, moram reći da je problem alkoholizma kao ovisnosti daleko izraženiji u ovom trenutku, iz kojeg razloga teško je utvrditi, mislim da ni struka to ne bi mogla, nego što je to bilo prijašnjih godina. Ne zato što ne postoji inicijative i ne postoji dobrih ljudi i ljudi spremnih pomoći ljudima koji su u nevolji, u potrebi, već jednostavno zato što gotovo da ne postoji nekakva osjetljivost nekih institucija koje bi se trebalo, pa onda radom kroz našu udrugu, konkretno kluba liječenih alkoholičara u Kutini i mreže udruga koje su kroz Hrvatsku razvijenu, pokušavamo koliko je god moguće umanjiti problem. Problem je silno velik, ne samo što je alkohol u pitanju, već je tu sad sprega više ovisnosti koje su na neki način izmijenile sliku ovisnosti. Dakle, vi nemate sad samo alkohol, tu imate kocku koja je povezana sa alkoholom, imate više ovisnosti koje su u jednu zapravo zapakirane i to je vrlo teško, tu i struka se bori da to sve skupa razdvoji. Najnovija istraživanja pokazuju da je ovisnost vezana uz alkohol sve više prisutna kod mladih. Koliko vi primjećujete taj problem? Ovako, u radu našeg kluba mi smo uključeni u aktivnosti koje su vezane za prevenciju, prvenstveno u osnovnim školama. I evo 4 godine, koliko sam ja predsjednik u kluba liječenih alkoholičara u Kutini, u ove 4 godine se već vidi koliko su stvari zapravo, ne bih rekao napredovali, nazadovali, zato što je dobna granica iskustva mladih sve niža. Dakle, vi ste imali recimo prije 4-5 godina prve kontakte s alkoholom kod mladih tamo negdje 8. razred, prvi srednji. Sad se dobna granica spustila na prva iskustva koje počinju u 6. razredu osnovne škole, zatim 7. već pola populacije koje smo anketirali pokazuje već znatno iskustvo. Već 8. razredi su, ne bih rekao veterani, ali imaju iznimno bogato iskustvo, neprimjereno, naravno, stvar toj dobi sa kontaktom s alkoholom. Ali ne samo alkoholom, tu onda dolazi i nikotin, cigareta, tu dolaze lake droge, tu vam je internet, tu vam je masa stvari koja tu populaciju zapravo ugrožava. Jesu li mladi svjesni koliko je alkohol opasan po zdravlje? Teško je procijeniti, ja sam laik, ja nisam po struci niti psiholog ni psihijatar, međutim ono što me zapravo i zaintrigiralo, ta potreba, obzirom da imam vlastito iskustvo ovisnosti i liječenja, da pristupim problemu upravo na taj način da se u korijenu, dakle u najmlađoj dobi, djecu upozori na to kakve neprilike to donosi. Prvenstveno, struka govori o tome da je iskustvo sa alkoholom i drogama u toj dobi, znači tu nekakvih 13, 14, 15 godina, može biti
pogubno za razliku od prvih iskustava koje nastaju sa 20, 25, 30 godina. Dakle, problemom se treba suočiti u što je moguće ranjoj ovoga fazi i dobi te dječice. I potražiti pomoć. Tražiti stručnu pomoć. Evo, na ovaj način evo, koristim priliku da pozovem sve one koje su u Kutini okolici. Mi imamo u blizini Kutine Popovaču. Mi smo od aktivnosti koje smo proveli da bi animirali čak i bolničko osoblje u Popovači napravili nekoliko sastanaka da tijek liječenja, nakon bolničkog liječenja, dakle tijek procesa odvikavanja se svodi na vanbolničko liječenje kroz rad u klubove, tako da smo animirali struku da nam šalju pacijente, da komuniciramo i nakon završetka bolničkog liječenja. Uoči Međunarodnog dana borbe protiv zlouporabe droga u Bjelovaru održan stručni skup na temu minimalnih standarda prevencije ovisnosti za djecu i mlade u odgojno-obrazovnom sustavu. Koliko su ti standardi prevencije bitni, govore i porazni podaci istraživanja prema kojim su mladi Hrvati u samom europskom vrhu po konzumaciji novih droga i ekstenzivnom pijenju. Kako bi se utjecalo na mlade i pokušalo ih se odvratiti od konzumiranja droge i alkohola, pokrenuti su brojni programi prevencije. Tako je primjerice Agencija za znanost i obrazovanje u suradnji sa Zavodom za javno zdravstvo i Uredom za suzbijanje zlouporabe droga donijela minimalne standarde prevencije ovisnosti. Upravo ti standardi predstavljeni su na stručnom skupu održanom u Bjelovaru, na kojem su se mogli čuti brojni alarmantni podaci o ovisnostima kod mladih. Ovisnost je problem i mogu reći da je unatrag 10 godina jedan stabilan trend, sve više imamo zapravo smanjenje opijatskih ovisnika, međutim mladi danas konzumiraju osim droga također nove droge, najčešće se konzumira kanabis, a i prisutna je neopijatska ovisnost. Prema istraživanjima ESPAD-a provedenom među 15-godišnjacima i 16-godišnjacima, zapravo možemo reći da smo prema konzumaciji novih droga u odnosu na prevalenciju koja je u zemljama, ESPAD zemljama, znači EU zemljama 4%, kod nas je to 7% među mladima. Također smo pri vrhu po konzumaciji binge drinkinga, odnosno ekstensivnog pijenja. Predstavljeni su i podaci za Bjelovar koji pokazuju kako se mladi najčešće suočavaju s problemom ovisnosti o alkoholu. Problem stoga treba rješavati u sklopu redovne nastave. Sve škole imaju u svojim kurikulumima preventivne programe izrađene, imaju zdravstveni odgoj i građanski odgoj koji također obuhvaćaju teme iz područja prevencije. Dakle, osim satova razrednika na kojima se kontinuirano radi na tim temama, radi se kroz međupredmetno, dakle kroz različite teme i postoje neki manji projekti koji se bave upravo ovom nekakvom univerzalnom prevencijom, dakle rad na jačanju životnih vještina djece i mladih. Svaka školska ustanova ima obvezu kreiranja programa prevencije u sklopu svojih godišnjih programa. Ono što se mi kao vladin ured trudimo već godinama, to je zapravo unapređenje provedbe svih preventivnih intervencija, pa tako sada i ovih u školama. Znači, doneseni su brojni i međunarodni i europski standardi kojima se mi pokušavamo uskladiti sa našom politikom. Sukladno tome, doneseni su i ovi nedavno, prošle godine u srpnju, minimalni standardi prevencije ovisnosti za djecu i mlade u odgojno-obrazovnom sustavu. To je važan dokument koji će sigurno unaprijediti provedbu preventivnih aktivnosti u školama. Kako se moglo čuti na ovom stručnom skupu, sva su ulaganja u prevenciju vrijedna i potrebna, a odgovornost je na sustavima koji obuhvaćaju svu djecu i mlade. Stoga je potrebno inicirati stvaranje i održavanje sustava prevencije na svim razinama, počevši od razine odgojno-obrazovne ustanove. Hrvatski zbor fizioterapeuta organizirao je međunarodni znanstveni skup na kojem je istaknuto koliko je važna fizioterapija te uloga fizioterapeuta i u prevenciji i u liječenju određenih bolesti. Ovo
Održan je Međunarodni znanstveni skup Psihoterapija Kroatika 2018. u organizaciji Hrvatskog zbora fizioterapeuta. Glavna tema bila je pozicioniranje fizioterapije kao znanstvene grane i važnost suradnje sa ostalim strukama. Po prvi puta zapravo govoriti o fizioterapiji kao znanstvenoj grani, naglasiti važnost fizioterapeuta kao znanstvenika, do sada to zapravo i nije bio slučaj, bili smo uglavnom kliničari. I naglasiti opet važnost interdisciplinarnosti, odnosno suradnje sa svim ostalim zdravstvenim profesijama. Imamo gosta iz cijele Europe, jako smo ponosni zapravo na tu socijalnu mrežu. Fizioterapija je zdravstvena profesija koja osigurava i pruža usluge ljudima s ciljem razvoja, održavanja i obnavljanja njihove maksimalne pokretljivosti. Fizioterapeuti sudjeluju i u prevenciji, a i kasnije u samom liječenju, tako da zaista bismo trebali biti prisutni u svim fazama života, dakle od rođenja pa do smrti, svatko bi zapravo trebao imati svog fizioterapeuta. Još nismo možda postigli takav level, takvu razinu, ali radimo na tomu i upravo je ovaj skup zapravo jedan od načina da promoviramo naš posao i da kažem koliko je fizioterapija zapravo važna i kako bi trebala biti svugdje prisutna. Znanstveni skup održan je pod pokroviteljstvom grada Zagreba. Zamjenica gradonačelnika ovom je prilikom poručila kako se zbog sjedilačkog načina života sve više javljaju različite tegobe koje zahtijevaju nove pristupe u liječenju i u prevenciji. Hrvatsko društvo, kao i europsko društvo u cjelini, danas sve starije društvo. Kako starimo, tako i naše tijelo drugačije reagira na te procese i očekujemo da će fizioterapija biti ona grana medicine ili nekih primijenjenih medicinskih znanosti koja će uvelike pomoći ljudima da se što bolje snađu u tim novim uvjetima starenja. Često dolazi do zablude pri pomisli da je fizioterapijski rad usmjeren samo na masažu, elektroterapiju i vježbu, no to predstavlja samo dio fizioterapijske djelatnosti. Rad fizioterapeuta je usmjeren na sve tjelesne sustave jer nema bolesti koja direktno ili indirektno ne utječe na lokomotorni sustav. Fizioterapija je jako važna od same početka, prevencije, edukacije, da bi se spriječile neke daljnje problemi, degenerativne promjene, pa do same, nažalost, kad dođe već u veći stadij razvoja problema, da se nastojimo olakšati. Možemo reći kako profesionalni sportaši zasigurno ne mogu bez svojih fizioterapeuta, koji im pomažu u održavanju zdravlja i postizanju sportskih uspjeha. A čini se kako njihova pomoć je potrebna i običnim ljudima u svakodnevnom životu, pogotovo onima koji većinu dana moraju sjediti ili stajati na svojim radnim mjestima. Računalne tehnike su nas sve više vezale za stolicu, nažalost. Tako da sve manje se ljudi bave sobom, aktivnošću, slobodno vrijeme, nemaju više hobija, vremena za hobije, sve se manje volje, vremena. Preporučuje se i aktivnosti, i vježbe, i stezanja, i hodanje, i bicikliranje, boravljenje u prirodi. Ako je moguće, što više kretanja i boravljenja u prirodi u slobodno vrijeme, kad smo već većinu dana u uredima, za stolom i bez kretanja. U sklopu znanstvenog skupa održana su brojna predavanja stručnjaka iz Hrvatske i inozemstva s područja fizioterapije, koji su naglašavali važnost i potrebu za fizioterapijom u životu svakog pojedinca. Poštovani gledatelji, bilo je ovo sve u emisiji Ključ zdravlja. Hvala vam na pozornosti. Pratite nas idući tjedan i čuvajte svoje zdravlje.